U gradu najstarijeg hrvatskog piva red je da se nakon Craft Beer festivala cijela priča zaokruži i ocjenom struke, a za najbolje piva nije se bilo lako odlučiti između 50 uzoraka i 19 craft pivovara iz svih dijelova zemlje. Bilo je dosta dobrih uzoraka, međutim, ipak se kroz nekakve osnovne kriterije kao što je stabilnost pjene, zaokruženost mirisa, okusa, znači bez pojavljivanja nekakvih grešaka koje sam navela u govoru, dakle, može se isfiltrirati ono pivo koje je zapravo u skladu sa stilom i koje je bilo jedno od najboljih, odnosno ušlo u onu zlatnu ili srebrnu medalju. Znanost je rekla svoje, a što kažu prema rezultatima ponajbolji hrvatski pivari? Svaka nagrada je potvrda i podstrek za daljnji rad, naravno. Možete reći samo kako je priča počela, što vas je zapravo motivirao? A priča je počela, počeli smo organizacijom Craft Festivala u Čakovcu 2015. i uvidjeli smo tu neku priču. Pošto smo od uvijek voljeli piva, odlučili smo probati taj jedan poduzetnički poduhvat na početku sa samo 4000 litara piva, kasnije smo rasli do ovih 50.000. Međimurski lepi dečki pokazali su se više nego uspješnima u jakoj konkurenciji. Tu su i osječki, od danas zlatni momci. Nismo očekivali, mislim, ajde, znali smo da je okej pivo, ali sad baš da je najbolje, imaju drugih piva koje su vrhunska, tako da je iznenađenje bilo. No ne i pivoljupcima koji dobro znaju što imamo. U Hrvatskoj gospodarskoj komori kažu, bit će još priznanja, ovo je tek početak. Ciljevi su naši da promoviramo te proizvođače, da promoviramo njihove proizvode, jer proizvođači male nezavisne pivovare sa svojim kraft pivima su doista obogatile i tržište i da tako kažem scenu uopće, ne samo kod nas naravno, mi samo pratimo u Hrvatskoj trendove te koji su se pojavili davno već na zapadu, u Americi, zapadnoj Europi i drugim zemljama. Želimo biti potpora svim malim zanatskim pivovarama, a cilj je ocjenjivanje nastaviti kao sastavni dio festivala kraft piva u Osijeku.